Ekipa, stvar je ovakva. Napokon, nakon dugih tjedana iščekivanja i brojnih spekulacija, Hajduk je konačno imenovao novog sportskog direktora. I to nije bilo bilo kakvo ime. Nakon što je Nikola Kalinić napustio klub, svi smo znali da će sljedeći potez biti presudan za budućnost Hajduka. Pa sada je to i službeno. François Vitali je novi čovjek zadužen za sportske odluke u Poljudu. Ovaj potez donosi sa sobom velike promjene, jer Vitali nije samo neko poznato ime, već dolazi s ozbiljnom reputacijom i nevjerojatnim vezama u svijetu nogometa. Ali priča ne završava tu. Ova veza s Manchester Cityjem mogla bi promijeniti sve za naš Hajduk. Čekajte da čujete ovo, jer će vas ostaviti bez teksta. Dakle, hajdemo malo pričati o tom čovjeku. François Vitali, novo lice koje preuzima ključeve nogometnog dijela Hajduka, ima iznimnu vezu s jednim od najvećih nogometnih konglomerata na svijetu, City Football Groupom, vlasnikom moćnog Manchester Citya. Razmislite malo, ova povezanost može otvoriti nevjerojatne prilike za naš klub. Ovaj Francuz sa svojih 38 godina ima karijeru prepunu uspjeha, od rada u Lille, gdje je pomogao stvoriti nevjerojatnu nogometnu akademiju, do upravljanja klubovima poput Cercle Brugge i Troyesa. Pa čak i više od toga, njegova povezanost s Cityjem sugerira da bi Hajduk sada mogao imati pristup resursima i znanju koje smo dosad mogli samo sanjati. Sad mi recite, što mislite da ovo znači za Hajduk? Povezanost s tako moćnim igračima na svjetskoj sceni mogla bi značiti da ćemo uskoro vidjeti pojačanja iz elitnih liga, igrače koje prije nismo ni sanjali dovesti. Možda je vrijeme da krenemo razmišljati u većem smjeru, više o zvučnim imenima, talentima iz akademija i možda čak o novim partnerstvima koja bi mogla promijeniti tijek našeg kluba. Vitali nije ovdje da samo sjedi i čeka. On ima planove, a s obzirom na njegovo iskustvo i resurse kojima raspolaže, možemo očekivati pravu transformaciju Hajduka. A nije samo stvar u igračima i pojačanjima. Vitali ima nevjerojatno iskustvo u razvoju mladih talenata. Dok je radio u Lilleu, izveo je na veliku scenu neke od najuzbudljivijih mladih igrača u Europi. Zamislite sada takav stručnjak u omladinskoj školi Hajduka. Naša akademija već ima bogatu povijest proizvodnje vrhunskih igrača, ali s Vitalijem na čelu, ova priča mogla bi se podići na potpuno novu razinu. Pripremimo se za novu generaciju zvijezda, domaćih talenata, spremnih za blistati na velikoj sceni. Ovo je prilika da se Hajduk vrati tamo gdje mu je mjesto, u vrh hrvatskog i europskog nogometa. Ako želite biti u tijeku s najnovijim vijestima, analizama i svim onim što slijedi za naš Hajduk, pretplatite se na kanal i uključite zvonce, tako da ne propustite ni jednu vijest. Vjerujte mi, s Vitalijem na čelu, idemo prema vrlo uzbudljivoj budućnosti i definitivno ne želite propustiti nijedan trenutak ovog novog poglavlja. Hajduk ulazi u novu eru, pratimo to zajedno.